Dobro jutro. Evo molim da se ustanete za čitanje Božje riječi i otvorite u svojim Biblijama do izlaska 18. Izlazak 18. Da. Midjanski svećenik Jitro, Mojsijev tast, čuje sve što je Bog učinio za Mojsija i za svoj narod Izrael, kako je Bog izveo Izrael iz Egipta. Kad je Mojsije bio poslao svoju ženu Siporu natrag u Midjan, njegov tast Jitro primio joj k sebi, kao i oba njezina sina. Jedan od njih zvao se Geršom, jer je Mojsije rekao, ja sam stranac u tuđini, a drugi se zvao Elijezer, jer je rekao, Bog mog oca bio mi je pomagač i spasio me od faraonovog mača. Mojsijev tast Jitro s Mojsijeva dva sina i ženom došao je k Mojsiju u pustinji, ondje gdje je utaborio kraj Božje planine. Jitro je poručio Mojsiju, ja, tvoj tast Jitro, dolazim ti s tvojom ženom i oba njezina sina. Mojsije je izašao u susret svom tastu, poklonio mu se i poljubio ga. Pitali su jedan drugoga, jesi li dobro? Pa ušli u šator. Mojsije je ispričao tastu o svemu što je Bog učinio s Faraonom i Egipćanima radi Izraela, o svim nevoljama s kojima su ih zadesile na putu i kako ih je Bog spasio. Jitro se obradovao zbog svega dobrog što je Bog učinio za Izrael i što ga je spasio iz ruku Egipćana. Rekao je, blagoslovljen Bog koji vas je oslobodio od egipatske vlasti i faraonove moći. Sad znam da je Bog veći od svih bogova jer je oslobodio narod iz ruku Egipćana kad su bahato postupali s njim. Zatim je Mojsijev tast Jitro prinio Bogu žrtvu paljenicu i druge žrtve, a Aron je došao sa svim izraelskim starješinama, pa su jeli s Mojsijevim tastom u Božjoj prisutnosti. Sutradan je Mojsije služio narodu kao sudac. Bilo je toliko naroda da su stajali oko njega cijeli dan. Kad je Mojsijev tast vidio što je sve Mojsije radi za narod, rekao je, zašto tako radiš za taj narod? Zašto si ti jedini sudac, dok sav taj narod stoji oko tebe cijeli dan? Zato što mi narod dolazi da čuju Božju volju, odgovorio mu Mojsije. Kad se oko nečega spore, oni dođu k meni, a ja donesem presudu i upoznam ih s Božjim uredbama i zakonima. Tada je tast rekao Mojsiju, nije dobro to što radiš, iscrpit ćeš se i ti i ovaj narod s tobom. Ovo je posao pretežak za tebe, ne možeš ga obavljati sam. A sad me poslušaj jer ću ti dati savjet i neka Bog bude s tobom. Ti nastavi zastupati narod pred Bogom i iznositi Bogu njihove sporove. Uči ih uredbama i zakonima i iskazuj im kako trebaju živjeti i što trebaju raditi. Ali odaberi sposobne ljude iz cijeloga naroda koji imaju strahopoštovanja prema Bogu, koji su pouzdani i mrze mito. Njih postavi za zapovjednike nad skupinama od 1000, 100, 50 i 10 ljudi. Oni neka služe narodu kao suci u svako doba. Sve teže slučajeve neka iznose tebi, a lakše neka rješavaju sami. Tako će tebi biti lakše i oni će nositi teret s tobom. Ako tako činiš, ako ti Bog tako zapovjedi, onda ćeš moći izdržati i sav ovaj narod odlazit će kući zadovoljan. Mojsije je poslušao svog tasta i učinio sve što mu je rekao. Odabrao je sposobne ljude iz cijeloga Izraela i postavio ih kao glavare naroda, kao zapovjednike na 1000, 100, 50 i 10 ljudi. Oni su služili narodu kao suci u svako doba. Teže slučajeve iznosili su Mojsiju, a sve lakše rješavali su sami. Tada je Mojsije ispratio svog tasta na put i on se vratio u svoju zemlju. Dobro jutro svima i onima koji se pridružuju sa streama. Hvala Mija, evo, lijepo je vidjeti svoju vlastitu kćer koja čita Božju riječ danas pred nama. Pomolimo se. Dragi Isuse, hvala ti na ovom jutru, hvala ti da imamo priliku tebe slaviti još jednom ovog jutra, svi zajedno kao Božji narod. Gospode, potrebni smo tvoje milosti da čujemo i ja koji propovijedam, Gospode, bez tebe stvarno ništa ne može. Vodi nas, pripremi naše srce za tvoju riječ, u Isusovo ime. Amen. Prije nego što krenem u sam tekst, izlazak 18 još jednom, želim nekoliko rečenica reći od samom knjizi Izlaska. To je povijesna priča, istinita priča o izraelskom narodu. I kao priča knjige Izlaska fokusira se na određene dijelove koje su prošli izraelski narod. U želji da prenosite informacije na nove generacije i na same nas. To je Božja riječ. Glavna tema knjige Izlaska je Božje obećanje koje on uspostavio sa Abrahamom
u knjizi Postanka, u 12. retku, 2. stih, Bog kaže Abramu, učinit ću od tebe veliki narod i blagoslovit ću te. Ime ću ti učiniti velikim i ti ćeš biti veliki. Također na samom početku knjige Izlaska vidimo još ispunjenje jednog proroštva, a to što je rekao Bog Abramu da će Izraelci biti otuđeni 400 godina u Egiptu, i to vidimo u knjizi Postanka 15, 13 do 14, gdje Bog kaže Abramu u sljedeće riječi. Dobro znaj da će tvoji potomci biti stranci u tuđoj zemlji. Robovat će i biti tlačeni 400 godina. Ali narodu kojem budu služili, ja ću suditi i konačno će izići s velikim blagom. Knjiga započinje sa opisom kako se narod množi u velikom broju, ali još uvijek su u Egiptu i nadaju se obećanoj zemlji. Bogu je trebao vođa da odvede izraelski narod. Znači sve nam je ovo poznato. Mojsija nije htio u početku odazvati se tom pozivu, ali na kraju je prihvatio. I u cijelom tom procesu izlaska puno toga se događalo. Život se događa. I opisuje nam knjiga kako izraelski narod odlazi, 40 godina luta do obećane zemlje. I ovdje imamo jednu priču između Jetra i Mojsija, istiniti događaj. U ovom događaju možemo vidjeti kako je Bog providio za Božji narod Izrael i za Mojsiju jedno rješenje. Iz ovog primjera možemo vidjeti kako Gospod i danas radi. Koristi ljude, braće i sestre u našim životima da mijenja situaciju, da nas približi Gospodu. Život kršćana nije zamišljen sam, da budeš izoliran od drugih kršćana. Dapače, zamišljen je da živiš u duhovnoj zajednici, u duhovnoj obitelji, kao što je Ratko govorio prošli put. I zato smo mi ovdje danas. Šta nas povezuje? Krist nas povezuje, mene i tebe. Zato smo ovdje. To nam je glavni razlog zašto smo ovdje. I stoga se ja želim danas fokusirati na ovaj tekst i kako nam ova interakcija između Mojsije i Jetra može pomoći kako da mi imamo zajednički zdravi kršćanski odnos. Ova interakcija je jedan dobar primjer učeništva iz Starog Zavjeta. Znači, želim da se fokusiramo kako možemo imati odnos sa pojedincima, možda sa nekim mentorom, sa bratom, sa sestrom u Kristu. Znači, ovo nije generalno za sve. Želim da bude naš fokus s nekim da imaš ovakav odnos. 5 stvari sam odvojio, zvuči puno, ali nećemo biti tu dugo, ne volim ja puno pričati. Neke ću reći više, neke manje, ali ima 5 stvari koje želim iskomunicirati ovog jutra s nama. Prva stvar, kakav odnos treba biti između brata i sestre, odnosno brata i brata ili sestre i sestre. Među vjernicima treba biti respekt i iskreni odnos. Respekt je početak zdravog odnosa između prijatelja, brata u Kristu. Ako se mi ne respektiramo, teško da možemo imati jedan kvalitetan odnos međusobno, je li tako? Pogotovo u odnosu u kojem će obje strane, oba dvije osobe imati koristi. Evo pogledajte u retku 8-7, kaže Mojsije, pogledajte respekt koji Mojsije i Jetro imaju međusobno. Mojsije je izašao u susret svom tastu, kaže tekst, poklonio mu se i poljubio ga. Pitali su jedan drugog, jesi li dobro, pa ušli u šator. Ovdje vidimo ne vidimo puno, ali vidimo jedan respekt između te dvije osobe. Vidimo da se Mojsije poklonio i poljubio svog tasta. Znači neki respekt se tu pokazuje, u njihovom društvu je to tako bilo. Možda mi danas kažemo nekome svaka čast, ali respekt mora biti, jel tako? Druga stvar, iskreni odnos treba biti između brata ili sestre, jel tako? Pogledajte šta kaže u tekstu 8, u retku 8. Mojsije je ispričao tastu o svemu što je Bog učinio s faraonom Egipćanima, radi Izraela, o svim nevoljama s kojima su ih zadesile na putu i kako ih je Bog spasio. Mojsije je podijelio sve, kaže ovdje tekst. I naglasak je kako je Bog to učinio. Ali znači oni su se brinuli jedni o drugima. Kad govorimo, podijelimo sve, znači oni su podijelili i teške stvari i dobre stvari. Znači onaj teret, ali i one dobre stvari također. I ne bih htio previše govoriti, učitavati ovaj tekst, ali čini mi se da mogu reći da mi kao sljedbenici Krista, pogotovo u tim intimnim odnosima, trebamo dijeliti naš život. Kako ti mene možeš ili ja tebe ohrabriti ako ja ne znam s čime se ti boriš ili ti ne znaš
s čime se ja borim. Ako samo dođemo ovdje, imamo površne razgovore tamo gore, ne možemo si govoriti jednim drugima u život. I vidimo iz cijele ove knjige da je bilo jako teško Mojsiju. Grijeh, milost, padovi, uspjesi se isprepleću. Mojsiju nije bilo lako voditi izraelski narod. I kad mi dijelimo s jednim drugima ono što Gospod radi u našem životu ili teškoće s kojima se susrećemo, mi na neki način prikazujemo da nam je stalo jednim drugima. I naravno, ovo ne možemo svi raditi sa svima. Ja ne želim moje probleme govoriti svima vama, ali jednom, dva brata u Kristu ili ovdje, ili neki mentor koji ima, to sigurno hoću. Kakva druga stvar koju ovdje vidimo iz teksta, koju ja želim iskomunicirati? Kako bi trebala biti reakcija kad vidim da Gospod radi u životu brata ili u životu sestre? Koja bi trebala biti moja reakcija? Trebamo se iskreno radovati kad vidimo da se brat ili sestra mijenjaju i kad Bog radi u njihovom životu. Trebamo biti sretni na uspjehu brata ili sestre. Da li se raduješ? Da li ti je prva misao kad vidiš da brat ili sestra imaju uspjeh u nečemu? Da li ti je prva misao pozitivna ili ljubomora, negativna? Grešnici smo. Ako ti je negativna, pokaj se. A pogledajte kako se Jetro raduje što Bog radi u životu Mojsija i njegovog naroda. Retak 9. Jetro se obradovao zbog svega dobrog što je Bog učinio za Izrael i što ga je spasio iz ruku Egipćana. Jetro se iskreno radovao što Bog radi. I ako netko kog poznajem, s kojim dijelim dubok odnos prijateljstva kršćanskog, koji ima uspjeha, trebao bi mu se radovati njemu također. Što više Jetro ovdje davljao slavu Bogu. Pogledajte Retak 10.11. Blagoslovljen Bog ko vas je oslobodio od egipatske vlasti i faraonove moći. Sad znam da je Bog veći od svih bogova, jer je oslobodio narod iz ruku Egipćana, kad su bahato postupali s njim. Iz ovih riječi koji govori Jetro, možemo vidjeti da on ne samo daje slavu Gospoda, nego vjerovatno i on sljedbenik Jahve, izraelskog Boga. I u odnosima s prijateljima, vjerujem da je bitno ne samo prepoznati, nego iskomunicirati kad vidimo da Gospod radi u njihovom životu. Da li im to iskomuniciram? Kad vidim nekog u našoj zajednici ili bilo gdje, kršćana, kad vidimo, da li mu kažem to? Hej, baš mi je drago kako ti je Bog otkrio ovu istinu. Baš mi je drago kako služiš njemu na ovaj način. Baš mi je drago kako služiš u zajednici na ovaj ili onaj način. Trebamo iskomunicirati te stvari. Zašto? Zato što će ta osoba još više, još žarnije htjeti služiti, da ne? A danas je management, mindset u firmama, ne mogu ga pohvaliti jer će se uobraziti, je tako? To je naša balkanska kultura. Živimo u kulturi gdje ljudi ne potiču, ne ohrabruju jedni druge, ali u Božjoj ekonomiji nije tako. Pozvani smo da izgrađujemo, da potičemo jedni druge. Poslušajte nekoliko retka, Filipljani 2.3, koji govore o tome. Kaže da gledamo na drugog više od sebe. Gledaš nekog drugog više od sebe, samim time ga želiš i ohrabriti. Prva Slunjanima 5.11. Zato se tješite međusobno i izgrađujte jedni druge. Izgrađujte jedni druge. Efežanima 4.29. Nijedna ružna riječ neka ne izlazi iz vaših usta, nego samo dobra da izgrađuje gdje je potrebno i da iskaže dobročinstvo svim slušateljima. I tako dalje, i tako dalje. Božja riječ je puna poticaja da izgrađujemo jedne druge. Znači da ne prešutimo kad vidimo da Bog radi u životima braća i sestre. Ne govorimo o lažnom ohrabrenju ovdje, nego o iskrenom zadovoljstvu kad brat ili sestra imaju uspjeha u bilo kom segmentu svog života. I kad to činimo to na način da dajemo slavu Gospodu. Što On radi u životu brata ili sestre. I trebamo se moliti da nam Bog da takve riječi. To nam očigledno u Hrvatskoj, na Balkanu ne ide prirodno. Ali trebamo se moliti. Kako će nas svijet prepoznati? Ne? Šta mi imamo ponuditi svijetu? Evanđelje, fenomenalno. Ali kako će nas svijet prepoznati? Šta kaže Isus u Ivanom Evanđelju 13.35? Poznati tekst.
Budete li voljeli jednog drugoga, po tome će svi znati da ste moji učenici. Ima jedna priča koju sam čuo davno o profesorici koja je imala problema sa učenicima u školi i da tu riješi problem. Ona je odlučila da svakom učeniku da zadatak da napiše 5 dobrih pozitivnih stvari o svakom učeniku. I onda je ona sastavila pismo i predala svakom učeniku to pismo i oni su trebali pred satom na nastavi pročitati to pismo. I nevjerojatno su se iznenadili učenici kako su dobro mišljenje drugi imali o njima. I priča ide dalje da nakon 20-30 godina godišnjice ili kad su neku preminuli, da su ti učenici, ti ljudi imali još uvijek to pismo u džepu. Neki su ga čitali, vraćali su se tom pismu jer im je toliko to značilo tada. A kladim se da ti imaš isto tako iskustvo. Neki profesor, profesorica, učiteljica, učitelj, trener. Ja ih imam, ja znam svaki profesor koji mi je rekao da mogu nešto i da ne mogu. A da ne pričamo o košarci. Svako od nas treba imati navijača. Svako od nas treba nekog ko će ga ohrabriti. Netko ko će te ohrabriti, podijeliti Božju riječ, komunicirati Božju riječ u tvoj život. Netko ko će ti biti Barnaba. Pavo imao Barnabu i puno više drugih, naravno. I mi trebamo nekom također biti ohrabrenje. Ne samo da imaš, nego da i daješ. To je biblijski primjer učeništva, davanje i primanje. Možda u ovom trenutku nisi spreman da budeš nekom Barnaba, ali te izazivam da imaš Barnabu u svom životu. A možda ćeš jednog dana biti spreman da budeš Barnaba nekom drugom. Ako imaš nekog u svom životu kao takav, ne moram ti ni reći da si blagoslovim. Ja ih imam nekoliko ljudi i hvala Bogu na tome. Treća stvar koju želim iskomunicirati, ako smo otvoreni na sugestije, jel nam može to pomoći? Jel nam mogu pomoći braća i sestre? Ako smo doista otvoreni, brat ili sestra u Kristu nam doista mogu pomoći. Ima situacija u kojim smo zakupljeni smo u tome, ne vidimo izlaz, možda vidimo izlaz, ali ne bi znali kako bi izašli iz toga, ali u tom trenutku nam brat i sestra mogu pomoći, mogu nam iskomunicirati neku istinu. Zar nije tako za bilo koje vođstvo? Mojsije je imao starješine do sebe, a htio je sve sam raditi. Ja sam igrao koleđ košarku, uvijek košarku spominjem jer smatram da je košarka full povezana sa životom. Imali smo 3 ili 4 trenera pomoć na koleđu. Gledam, što će mi toliko trenera? Pa oni treneri imaju svoju ulogu, da obrate pažnju glavnom treneru, ako se neka situacija dešava, oni to ne vidi. U Bibliji vidimo da pastor ne može sam voditi crkvu. Bog je uspostavio starešinstvo i đakonaštvo za razlogom, zato što čovjek ne može sam. Pogledajmo u retku 17 kako je Jetro pomogao Mojsiju i njegovom narodu. Kaže tekst, tada je tast rekao Mojsiju, nije dobro to što radiš. Iscrpit ćeš se i ti i ovaj narod s tobom. Ovaj je posao pretežak za tebe. Ne možeš ga obavljati sam. Mojsij je bio pod ogromnim teretom. Da vodi izraelski narod, mislio je da samo on može ispuniti taj poziv. To nikad nije dobro rješenje, već sam to rekao. Da sve radi jedan čovjek. I Jetro mu otvara oči i potiče Mojsija na promjenu ovdje. Dobri savjeti u dobroj namjeri su kao melem na ranu. Ovdje od 19 do 23, neću sad čitati, vidimo savjete koje Jetro daje Mojsiji. Jetro je doista pomogao Mojsiji, zar nije? Da bude učinkovitiji Božji sluga. Dao mu je dobre savjete kako da vodi izraelski narod, a da u isto vrijeme ne pregori ni on, ni izraelski narod. I kad Jetro govori Mojsiju, on mu ne govori stvari iz ljubomore, nego iz ljubavi mu govori. On ne pokušava uvrijediti Mojsija, on ne pokušava zrušiti njegov autoritet. On mu jednostavno pokušava pomoći. I mi smo pozvani da u određenoj situaciji podijelimo s bratom nešto, nekad. Ovo nije lako, dapače teško je. Ako vidiš u bratu ili sestri neki problem, nelagodno je iskomunicirati nešto što možda vidiš. S druge strane,
živimo na Balkanu gdje uletimo svakom u život, sam tako. Ovo ti je ovako, ovo ti je onako, ovo ti je onako, nismo ni čuli situaciju, meni se to isto desi. Ja sam kriv toga. Trebamo biti mudri u ovoj situaciji. Hrabri, odvažni i naravno ljubazni kad komuniciramo nešto. Dobri prijatelj, mentor kojem je stalo do našeg života nam doista može dati odlične savjete koje nam mogu pomoći da donesemo ispravnu odluku koju će pomoći ne samo nama, nego i našoj obitelji, kao što je Jetro pomogao ne samo Mojsiji, nego izraelskom narodu. Nekad nam ta osoba može samo potvrditi da smo na dobrom putu, a nekad nas može usmjeriti na bolji način. I vidimo u ovom tekstu da su Mojsijeve oči bile otvorene u ovoj situaciji. Odmah je promijenio ono što mu je Jetro predložio. Bilo ko nam može pomoći u životu, ne mora to biti nevjernik. Sjećam se kad je Mija išla u 6. razred, ova cura koja je čitala Božju riječ, to je Mija, moja kćerka. Sjećam se kad je bila u 6. razred i došla je prijateljica neka nova u školu iz Bjelovara. I od tog trenutka Mija je postala puno bolji učenik. Nevjerojatno je ta osoba inspirirala, čak i dala upute kako da uči. I Mija je bila otvorena i od tada pa do danas je izvrstan učenik. I hvala Bogu na tome da nam bilo ko može pomoći, ako smo otvoreni. 4. stvar. Što je veoma bitno u ovakvim situacijama kad nam neko želi komunicirati savjet, Božju riječ? Jedna od najbitnijih odluka učenika Isusa Krista je poučan stav ili poučno srce. Mi ćemo nekad biti u situaciji da davamo savjete, ali nekad da ih i primamo. Nekad ćemo primati kritiku. I u toj situaciji stav našeg srca je ključ. Ako ljudi vide da mi se ne može ništa reći, jer sve zna, onda će ti teško neko nešto govoriti. Jel poznaš tako ljude koji sve znaju? Sve mogu razonirati, pa to je zbog ovog, to je zbog onog. I tako dalje, tako dalje. Ne mora znači da su loši ljudi, ali jednostavno nisu otvoreni na savjet. Ne vide da Bog, pogotovo kršćani, ne vide da Bog želi iskomunicirati nešto kroz brata ili sestru. Ovo nije lako, naravno, zato što mi svi želimo vladati svojim životom. Evo, tu vam je natpis van, vjeruj u sebe. Me, myself and I, danas je to način života. Da ispuniš sebe, da nađeš sebe i svijet ti govori da ne moraš slušati nikog, nego samo sebe i svoje osjećaje. Ali ne kod nas, kršćana. Mi ne trebamo biti takvi. Trebamo biti mudri. Kakav je stav Mojsije imao? Šta vidimo u ovom tekstu? Mojsije ima poučan stav, zato što je on ponizna osoba. Biblija kaže, Bog kaže za Mojsija sljedeće riječi u knjizi Brojeva 12.3. Mojsije je bio veoma skroman čovjek, najskromniji čovjek na zemlji. Wow. Očigledno iz ovog našeg teksta da je Mojsije bio ponizan sluga Boga kad je prihvatio savjete svog punca. Mojsije nije samo spreman čuti od punca, nego biti ispravljen i naučen od Jetra. Nakon što Jetro podijeli ove savjete s njim, koja je Mojsijeva reakcija? Ma daj, kad ti pričaš, šta ti izmišljaš? Redak 24. Mojsije je poslušao svog tasta i učinio sve što mu je rekao. Znači, Mojsije je reagirao pozitivno u ovoj situaciji. U isto vrijeme rekli smo da Jetro i Mojsije imaju respekt, iskreni odnos. Vidimo da je Jetro govorio pozitivne stvari, kako što je Bog radio u njegovom životu. Znači, to se vidi iz ovog testa. To ne smemo zaboraviti. Ne možemo samo direktno rokati po ljudima. Mojsijev stav je bio ključan u ovoj situaciji. Nećemo uvijek reagirati pozitivno, to je normalno, ne? Grešnici smo. Ali trebamo nastojati imati otvoreni stav kad nam neko želi nešto iskomunicirati. A šta je Mojsije mogao reći? Kao što mi Hrvati volimo razonirati i opravda se. Mojsije je mogao reći, pa gledaj, meni se Bog objavio. Meni Bog govori direktno. Mogao je reći, gledaj, ja sam rokno štapom ili kako je to izgledalo, voda izlazi, rascijelio sam Crveno more, vodim izraelski narod, 100.000 ljudi, što će ti meni govoriti? Bez obzira što si mi tast. Ali ne, Mojsije je odmah reagirao pozitivno, ne? Drugi razlog zašto ja vjerujem Mojsije ima poučan stav, zato što njegov status pred Bogom je riješena stvar.
I o tome sam naglasavao zadnji put kad sam bio ovdje govorio. On je svjestan da je on dijete Boga, da je on njegov i da mu se ništa ne može desiti. I kad osoba zna sa sigurnošću da je on dijete Božje i da ga ništa ne može odvojiti, onda kritika neće pasti tako teško na njega. Jer njegov status pred Bogom nije, tvoj status pred Bogom nije riješena stvar. Joe, nisi talentiran u glazbi. Dobro, to mi ne bi ni uvrijedilo. Ajde. Ali nešto loš si propovjednik. Ok, ali moj status s Bogom je riješena stvar. Ja znam tko ja jesam u Kristu. I što god ti neko kaže, ako si riješio tu situaciju sa Bogom, da si njegovo dijete, onda nema se šta brinuti. Do 22. godine sam živio od košarke i košarka mi je bila Bog. I u mladim godinama nisam imao problema sa samopouzdanjem jer sam bio najbolji tamo u Istri. Ali kad su došli seniori, kad sam prestao sam ići u školu, kad mi je košarka baš bila sve, išli bi iz Pule u Zagreb na utakmicu, igrao bi katastrofa, vraćam se doma, Joe, šta ćeš ti sa svojim životom? Nemaš od čega živjeti. Jer je meni košarka bila sve. To mi je bio identitet. Ali nama kršćanima nije ono čime se bavimo identitet. Naš posao nije identitet, nego je naš odnos s Kristom. I ovdje vidimo da Mojsije zna tko on je. I lakše ćeš hvatiti savjest od prijatelja, od brata u Kristu. Ako znaš da si dijete njegovo. Kako da primim dobre savjete? Što da radim na tome? Da bi mogu biti poučljiviji. Trebam prije svega čuti Božji glas, Kristov glas. Trebamo se napajati njega, žive vode, Krista. Prva poslanica Timoteju 2.5 kaže: jedan je Bog, jedan je posrednik između Boga i ljudi. Čovjek Isus Krist. Znači moraš komunicirati s njim. Imaš direktan odnos s njim. U djelima apostolskim vidimo Petra i Ivana kako evangeliziraju, govore o uskrsnuću i onda ih ovi židovi starješine hapse. I šta kažu? 4.13. Kad su vidjeli Petrovu i Ivanovu neustrašivost i shvatili da su samo obični, neobrazovani ljudi, ostali su zadivljeni. Onda su shvatili da su njih dvojica bili s Isusom. I to je prvi uvjet da imaš odnos s Kristom, da poznaješ njega i da ti on komunicira i ti njemu. Znači molitva, edukacija je bitna, ali tvoj odnos je najbitniji s njim. Trebaš biti u njegovoj riječi. Psalmist kaže: tvoja riječ je svjetiljka mom putu. Biblija je naš vrhovni autoritet, kao što je Ratko zadnji put rekao. Kad ja komuniciram s ljudima vani, ja im dajem ilustraciju Biblije kao košarka, opet košarka. Cijeli život sam u košarci, kad mi neko priča o košarci, imam filter, tu je, već 30 godina. I kad mi neko kaže, ja to odmah procesiram. Božja riječ je to za moj život isto. Znači, procesiram istine i da li mi brat govori istinu, ne. Ako nisam u Božjoj riječi, ako ne proučavam Božju riječ, kako ću znati šta je istina? Znači, moram čitati, ali i proučavati Božju riječ. I trebam dolaziti u crkvu, družiti se s braćom i sestrama, čuti propovjedi svakodnevno. I zadnja stvar, tko je centar zdravog kršćanskog odnosa? Tko je centar u učeništvu, nekom mentorstvu, kako god? Krist treba biti centar kršćanskog prijateljstva i odnosa. Prošli tjedan je Ratko opet govorio o tome da nije dovoljno samo neke istine znati, izreći ime Isusa da je to riješena stvar. Ne, trebaš predati svoj život Kristu, ne, i upoznavati njega. To je glavna stvar. Trebaš imati vertikalni odnos s Bogom. Tko je prva Božja zapovjed? Isus kaže: voli Gospodina svoga Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojom. A druga zapovjed o kojoj danas govorimo u biti: voli bližnjega svoga kao samog sebe. Ali da bi mogao ispuniti drugu zapovjed, trebaš riješiti ovu vertikalu. Stoga centralna tema u ovoj priči koju smo danas gledali i koja se nadovezuje, što smo vidjeli u ovim recima, jeste da motiv nije samo dobrog prijateljstva da se družimo, nego jeste proslaviti Krista u našim odnosima. I ovakav odnos između Mojsija i Jetre i odnosa na koje nas Biblija zove, potiče da primijenimo u našim životima, je biblijski prihvatljiv ako je Krist, još jednom, u centru odnosa tebe i tvog brata ili sestre.
Naravno, ti možeš imati, ja mogu imati, i imam prijatelje izvan crkve, ne? Ali to je druga dimenzija. Ovo je najbolja dimenzija. I pogledajte naglasak ovdje, u ovom tekstu danas, između razgovora Mojsija i Jetra u našim recima. Pronašao sam barem 20 puta da se spominje Bog. A pogledajte naglasak na centar cijele ove priče. U retku 1 kaže, Mojsijev tast čuje sve što je Bog učinio za Mojsija i za svoj narod, Izrael. Kako je Bog izveo Izrael iz Egipta. Onda retak 4. Bog mog oca bio mi je pomagač i spasio me od faraonovog mača. U retku 8. Što je Bog učinio s faraonom ili Egipćanima? Malo kasnije, kako ih je Bog spasio. U retku 9. Što je Bog učinio za Izrael i što ga je spasio iz ruku Egipćana. 10. Blagoslovljen Bog. 11. Sad znam da je Bog veći od svih bogova. Dalje, 19. I neka Bog bude s tobom. Ti nastavi zastupati narod pred kime? Bogom. I iznositi Bogu njihove sporove. Retak 21. Ali doberi sposobne ljude iz cijeloga naroda koji imaju što? Strahopoštovanja prema Bogu. I zadnje, retak 23. Ako to učiniš, ako ti Bog to zapovjedi. Da li vidimo u ovom tekstu toliko fokus na Boga? Zato Gospod treba biti u fokusu naših odnosa, u centru odnosa. Mi se ovdje ne takmičimo ko će biti bolji kršćanin. Naš cilj je proslaviti Krista. Ovo nije sport. Slava Krista je konačni motiv i to vidimo u ovim recima. Evo da sumiram samo 5 točka i onda sam gotov. Među vjernicima treba biti respekt i iskreni odnos. To je prva stvar koju sam iskomunicirao. Druga, trebamo iskreno se radovati uspjesima brata i sestre i što Bog radi u njihovom životu. Treća stvar, ako smo otvoreni, brat ili sestra u Kristu nam doista mogu pomoći. 4, jedna od najbitnijih odlika sljedbenika Isusa Krista je otvoreno srce, poučno srce i zadnje da je Krist u fokusu cijelog naših zajedništva sa drugim ljudima. Bog je u svojoj suverenosti dopustio da nas osposobi kroz Božju riječ, kroz naš odnos s njim, ali i kroz druge ljude. Nije zamišljen kršćanski život da živiš sam. Već sam to rekao. Ne možeš se samo pojaviti u nedjelju. Ako želiš imati ispunjen život, nemoj tražiti neke velike stvari. Normalne, jednostavne stvari. Druži se s braćom i sestrama. Mi smo tim, duhovna obitelj. I jednim drugima si možemo pomoći i komunicirati u životu. Stoga se uključi u Božje kraljevstvo na način da ako nemaš nikog, evo moj izazov je tebi, ako nemaš nikog koji ti komunicira u život, da imaš takav odnos, da li je to mentor, da li je brat s bratom, sestra sa sestrom. Ja ti izazivam da se moliš za to, da ti Bog providi osobu. Ali onda napravi korak dalje, nazovi tog brata ili sestru i pitaj. Napravi taj korak. Jer tu se zasniva sve. Vertikala, naš odnos s Bogom i naš odnos s drugim ljudima. Evo, pomolimo se. Dragi Isuse, hvala ti na tvoje riječi, Gospode, i na ovom primjeru koji se nam dao iz Starog Zavjeta, između Mojsija i Jetre. Kako može brat ili sestra utjecati na naš život? Kako može brat ili sestra komunicirati Božju riječ? Evo, Gospode, molimo te, Isuse, da svako ima nekog bližeg brata ili sestru s kim može podijeliti teškoće i dobre stvari. Vodi nas u tome i ne samo međusobno, Gospode, nego da imamo utjecaj na vani. Hvala ti na ovim događajima i u Slavoniji, hvala ti na ovim prilicama da možemo ići kao crkva služiti crkvama u Slavoniji. Gospode, koristi nas na različite načine. Da, i da tamo neko ide, kao što je rekao Ratko, da ne mora pjevati, da bude ohrabrenje je ogromna stvar. Vidjeli smo šta može jedna osoba učiniti. Može usmjeriti velike stvari. Ja to znam osobno iz iskustva i slava ti na tome, Gospode. Hvala ti na ljudima koji investiraju u moj život. Evo, budi s nama u Isusovo ime. Amen.